Gospodine Lukšić, kažete da dijelite moje mišljenje kada je u pitanju težak materijalni položaj prosvjetnih radnika. Šta ste vi uradili da se poboljša položaj prosvjetnih radnika kao potpredsjednik vlade i ministar financija? Opet stičem utisak da vi imate nešto protiv prosvjetnih radnika. Opet su vam krivi prosvjetni radnici. Kažete, nedovoljno motivišemo učenike. Kako motivisati učenike u poremećenom sistemu vrijednosti? Zapravo, vlast je uspjela da obori vrijednost svim pravim, istinskim vrijednostima. Ko su uzori tim mladim ljudima? Ljudi koji su uspjeli da se obogate preko noći, oni koji voze najskuplje automobile, a ne stvaraoci, naučnici, časni i vrijedni ljudi. I na tom sistemu vrijednosti, koji je potpuno tumbe okrenut u našoj zemlji, treba dobro poraditi da bi bili motivisani učenici i da za njihovu demotivisanost ne bi bili krivi, kako vi kažete, prosvjetni radnici. Ja i u startu sam shvatila da ste počeli da obmanjujete i eto razloga da vam ne vjerujem od sada pa u buduće. Vi ste zaista rekli, ja se dobro sjećam i pamtim, nije to bilo davno, prije 10 dana, da učenici, po rezultatima koje učenici postižu na PISA testovima, moto prosvjetnih radnika bio bi: ne možete nas malo platiti koliko mi možemo malo raditi. Hvala.